Jedan jako zanimljiv podatak kad je arbitrum u pitanju i sve će stati u manje od dvije minute. Vjerovali vi meni ili ne? Ovako, nevjerojatni podaci. Pričamo o trećem mjesecu iduće godine. Broji se sitno, svi pričaju o halvingu, niko ne priča o nekim drugim projektima, sve lagano već možda i divlja neki altovi i tako dalje. I ispod radara znate koliko će arbitruma biti dodijeljeno, otključano ljudima. Ako gledamo sadašnju cijenu arbitruma, to je u protuvrijednosti 1 milijarda i 200 milijuna dolara. Po sadašnjoj cijeni, idemo pogledati kolika je sada cijena, čisto da vi znate sebi u glavi napraviti neku matematiku. Znači, po sadašnjoj cijeni, sad je cijena 1.08, evo ga, tu negdje stoji, 90% je pad od ATH i tako dalje. Međutim, 1 milijarda i 200 milijuna dolara sada, međutim, svako i malo pomicanje prema gore, to može biti, i blizu 2 milijarde dolara, a možda i više. Tada i onda će neki novi ljudi koji tek tada ulaze u kriptovalute, koji ulaze u kripto svijet, oni će reći vidi ovaj arbitrum projekt, ovo čovječ, ovo mi izgleda dobro. Jure, što ti misliš da li treba uložiti novce u arbitrum? E pa ljudi, evo ja vama sad dajem podatak, na primjer u trećem mjesecu iduće godine 1 milijarda i 200 milijuna dolara ovaj, da će ljudi dobiti u arbitrumu i ja vas pitam, da li je vrijeme za ulagati u takve projekte? Evo recite, recite vi meni što vi mislite dolje u komentar, bit će mi drago. A ako ste član kanala, vidimo se večeras u 9.15 u live streamu, bit će jako zanimljivo, spremite pitanja, biti će jedno lijepo druženje i naravno pratite www.kriptoteme.io, ima stvarno dosta novosti.